Znači ja sam bio budan do 5, a da sam bio budan noćas do 6, da radio bi lijepe novce, zato jer u 6 sati noća se počeo događati Meme Coin spektakl i danas ćemo se baviti sa time, uh, koji je tu potencijal, što se može dogoditi, da li se može dogoditi priča kao sa Dođom i tako dalje, bit će kratko, ostanite do kraja i naravno ako još niste pretplatnik ovog kanala, mislim da ćemo danas probiti broj kod 35.000 subscribera, tako da ako ste vi među onima koji još niste, slobodno se dolje pretplate na kanal, mi idemo na, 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 odmah na temu, odmah na biti bitno i vjerojatno ste to već ispratili ako ste se digli prije mene, naravno sad je podne, ja sam se tek probudio. Međutim, Možda već znate, međutim ja želim s drugačije strane pogledati sve ovo što se događalo oko Flokija, što je to Elon Musk noćas napravio i što bi se možda moglo događat ako masa sad krene po onom uhodanom obrazcu trpanja. Mi smo sada na koji market kapu i želim vam pokazati jedan jako važan podatak, a to je Dogecoin. Svi znate da je Elon Musk jedan od ključnih ljudi zašto je Dogecoin krenuo u nebo, zašto je eksplodirao, Za... on ga je pumpao i tako dalje. U ovom sadašnjem trenutku, pogledajte ovaj ovdje podatak, ja vas lijepo molim. Znači, mi pričamo o market capu od 11 milijardi i 448 milijona dolara. 450 uglavnom. 11 milijardi dolara market cap je ovom projektu. I onda se dogodi situacija da Elon Musk noćas u 6 sati po našem vremenu objavi ovu sliku na svom Twitteru i stavi znači ovoga ovdje lijepoga psića u ured Twittera, stave mu ugovor ispred njega, montirani i onda mu jednostavno pogledajte name, Floki, Name Floki novi CEO. znači novi šef, imamo š, uh, Twitter ima novog šefa i to je Floki ovdje šapa, to je kao potpis. Floki je potpisao i ova objava, evo 33 milijuna prikaza, 34 će biti uskoro. Skoro pola milijuna lajkova i objava je doslovno eksplodirala. Eksplodirala objava. I što se dogodilo? Bilo je očekivano da će se dogoditi ovo, odmah isti trend, znači 48% skok u prvom satu. 接呢？Tiene. Ljudi su počeli trpati opasno na ovaj projekt i normalno mnogi su uzeli ovdje lijepe profite, lijepe novce. Vama možda izgleda malo kad stavite 100 dolara pa imate 150. Međutim, neko ko je stavio milion, nikad lakše u životu zarađenih pola miliona dolara. Međutim, nakon pada cijena se opet vraća, da li to znači da se ovaj trend trpanja nastavlja i sad vam želim pokazati jako važan podatak, vratit ćemo se na, na CoinMarketCap, ovdje u tražilicu idemo na Floki, Uh, Floki, ovome je trenutno cijena, to nas sad ništa trenutno ne zanima, ova eksplozija, ono što ja ovdje želim pogledati je uh, market cap od Flokija. Mi pričamo o market capu od 286 milijona dolara. 286 milijona dolara, market cap od Flokija. 286. I tek sad vidite koliki bi se ovdje mogao dogoditi potencijal ako, ako, ako se dogodi. Ako se dogodi da Elon Musk krene u pumpanje ovog projekta, što je očito već krenulo ali to smo propustili jer pr propustili smo tih 50%, 40%, posto rasta. Međutim, s jedne strane imamo doć koje je ušlo 11 milijardi i 400 miliona, a ovdje imamo Floki 200 i nešto miliona. Kužite, znači, potencijal strašan, ja ovo neću, neću staviti ništa, neću staviti ništa unutra, međutim, jako važno je za vas koji pratite ovakve stvari, za vas koji ne ulažete u Bitcoin, u, u neke velike projekte, nego želite se igrati sa ovakvima, respekt, poštovanje, iako nije financijski savjet, nije kripto savjet kao i ništa na ovom kanalu, nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet. Međutim, ja uvijek volim uh, staviti i ako ulažete u ovakve stvari, ako stavite 50 dolara u floki, stavite još 50 u Bitcoin. Ako stavite 50 dolara u neku šitaru, stavite još 50 u Bitcoin. Uvijek se pokrivate sa Bitcoinom, ako šitara eksplodira, ako ne prođe dobro, uvijek znate da je Bitcoin taj koji će vas vratiti u igru. Ali to je neka moja osobna strategija. Vi kako god vi želite, floki, pratimo da li će napraviti doć kojim priču, vidjet ćemo. Ali činjenica da se trpa na ovo je, činjen, je znači da ljudi imaju novca, da ljudi trpaju u šitare, što znači da smo vjerojatno uskoro blizu onog trenutka kad će ljudi osvijestiti pa će početi još više trpati i u pravi velike projekte. U svakom slučaju prvi video danas je tu, vidimo se uskoro već u idućem.